statistika je poražavajuća. Broj nezadovoljnih mladih ljudi u stalnom je porastu. Većina ih želi otići iz zemlje. Možemo li im pomoći? Yes! Da, dobrodošli u SOS program za mlade Yes Centar. Ovdje svi radimo na tome da mladima omogućimo zaposlenje. Učimo ih stranim jezicima, treniramo nove vještine, usavršavamo znanja, pružamo im mogućnost pokretanja vlastitog biznisa. Mladima je mjesto ovdje. Omogućimo im bolju budućnost.